Napustio nas je idejni tvorac viteškog čuda FIS, Pero Gudelj, koji je preminuo nakon kraće bolesti. Pero Gudelj rođen je 26.5.1955. godine u selu Gornja Večerska, općina Vitez. Odrastajući u siromašnoj obitelji, već u ranom djetinjstvu razmišljao je kako sebi i djeci osigurati bolje uvjete za život. A njegova ljubav od malih nogu bila je harmonika. Svirajući na svadbama, zaradio je svoje prve novce. Zatim je otvorio videoteku, zatim kablovsku televiziju pred sami rat. Kad ne bude više mene, sjetite se moga lika, u sjećanju neka žive Pera FIS harmonika. Kad ne bude više mene, sjetite se moga lika, u sjećanju neka žive Pera FIS harmonika. 1992. godine registrirao je poduzeće FIS i imao 10 radnika, ne sluteći da će ih danas imati preko 3000. Poduzeće FIS danas surađuje sa 1500 partnera iz 50 zemalja svijeta. Proširio je biznis na vlastitoj proizvodnji tekstila i čarapa, a zatim namještaja. Pero, dugogodišnji prijatelj naše kuće, bio je skroman, tih, uvijek nasmiješan. U običnom razgovoru znao je objasniti kako se stvara biznis, ali jednostavnim jezikom. Volio je da zasvira svoju harmoniku i da zapjeva. Volio je ljude i druženje. Jednostavno, bio je čovjek. Kad ne bude više mene, sjetite se moga lika, u sjećanju neka žive Pera FIS harmonika. Kad ne bude više mene, sjetite se moga lika, u sjećanju neka žive Pera FIS harmonika. Na svaki naš poziv, ovaj biznismen, čovjek se javljao na telefon bilo gdje da se nalazio. Za njega nije postojao takozvani roaming. Drago nam je što smo ga poznavali, družili se s njim, surađivali. Dragi Pero, hvala ti i neka ti je laka zemlja i mir Božji. Kad ne bude više mene, sjetite se moga lika, u sjećanju neka žive Pera FIS harmonika. Kad ne bude više mene, sjetite se moga lika, u sjećanju neka žive Pera FIS harmonika.